Imam 9 godina i živim sa sestrom i tetkom. Tetke nema kuće već 4 dana i same smo. Plašim se. Dobio sam jedinicu iz biologije, roditelji su me opet istukli. Svađamo se svaki dan. Grupa starijih dječaka mi svaki dan otima torbu. Bacaju i šutiraju. Govore mi ružne riječi. Samo bih htio da popričam sa nekim. Ako si zabrinut, ako si uplašena, ako ti treba razgovor ili savjet, pozovi 116 111.